promjenu iz formacije plus u formaciju delta. Maksimalna brzina na ulasku u manevar je preko 500 km/h. Minimalna brzina u gornjoj točci petlje oko 200 km/h. Po završetku petlje grupa nastavlja sa kosom petljom u delta formaciji. Tijekom ovog manevra, također kao i prijašnjem manevru na pilote, djeluju centrifugalne sile četverostruko veće od sile zemljene teže. U prolasku gornje točke kose petlje, grupa će vršiti prestrojenje u formaciju rakete. Svi piloti krila Oluje su nastavnici letenja u sastavu eskadrile aviona 93. zrakoplovne baze, te im je primarna zadaća obuka budućih pilota Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. A letenje u sastavu akrogrupe samo je jedna od dodatnih zadaća koje izvršavaju. Vođa akrogrupe je satnik Damir Barišić. Diplomirao je 2000. godine kao pripadnik 4. naraštaja vojnih pilota. Član je akrogrupe od njenog osnivanja 2004. godine, a kao vođa akrogrupe leti od 2008. godine. Sudjelovao je u sva 53 službena nastupa akrogrupe, a u svojoj letačkoj karijeri do sada je ostvario preko 1400 sati naleta. Sljedeći manevar očekujemo sa vaše lijeve strane, a manevar se zove Bač festivalja u formaciji raketa od 6 aviona. To je jedan od standardnih manevara u programu svih svjetskih akrogrupa. Ovaj vrlo atraktivan manevar posebno je zahtjevan za pratitelje na najudaljenijim pozicijama u odnosu na vodeći avion. Kako bi idealno održavali zadanu poziciju u odnosu na vođu grupe, piloti se oslanjaju isključivo na vlastitu procjenu položaja i inercije. Na poziciji broj 2, to jest na poziciji lijevog pratitelja, leti natporučnik Božan Tadić. Članom akrogrupe je postao 2008. godine i ovo mu je 15. službeni nastup. Natporučnik Tadić je diplomirao kao pripadnik 6. naraštaja vojnih pilota, te do sada ostvario nalet od oko 950 sati. Grupa sada vrši podešavanje za dolazak iz pravca i izvođenje sljedećeg manevra. Prema nama će doći u formacije raketa od 6 aviona. Satnik Siniša Kucika leti na poziciji broj 3 kao desni pratitelj. Satnik Kucika je član akrogrupe od 2009. godine. Diplomirao je kao pripadnik 5. naraštaja vojnih pilota, a ovo mu je 11. službeni nastup. Do sad je ukupno ostvario 1050 sati naleta. Grupa ispred vas sada ulazi u petlju u formaciji rakete, a nakon prolaska kroz okomiti položaj razdvojit će se od 2 delta formacije od po 3 aviona. Manevar oblika srca završava se križanjem 2 formacije. Piloti lete na avionima Pilatus PC-9. To je zrakoplov švicarske proizvodnje sa 2 izbaciva sjedala, metalne konstrukcije, opremljenim motorom od 950 km/h, maksimalne zračne brzine od oko 600 km/h za 0,65 Maha. Koristi se u 93. zrakoplovnoj bazi u Zadru za sve vrste osnovne i napredne obuke. Također se koristi kao snaga brzog odgovora za izviđanje za potrebe obalne straže i kao za izviđanje tijekom PP sezone. Satnik Matija Vrđuka diplomirao je 2000. godine kao pripadnik 4. naraštaja vojnih pilota. Članom akrogrupe postao je 2005. godine i ovo mu je 51. službeni nastup. Sa vaše lijeve i desne strane možete vidjeti dolazak 2 delta formacije koje će pred nama izvesti križanje kroz istovremene Bač festivaljke. Tijekom programa avioni lete međusobno na udaljenosti ponekad manjoj od 2 metra. Na brzinama do 600 km lijevi vanjski pratitelj leti vojnik Nenad Hastin. Član je akrogrupe od 2006. godine i ovo mu je 46. službeni nastup. Nakon izvedenog križanja, sa vaše lijeve strane izdvojio se avion kojim upravlja satnik Edvard Krišto. Satnik Krišto je u grupi od 2007. godine. Tijekom ovog preleta prikazat će izvođenje valjka na razdjelu. Pilot rotira avion u osi sa ostavljajući rotaciju 90, 180, 270 i 360 stupnjeva. A posebnu pažnju moraju posvetiti održavanju pravilnog sniženja u odnosu na prethodni avion kako ne bi ušli u njegove vrtložne struje. Sada se na vaše lijeve strane približava par koji će izvesti jedan od najčišćih elemenata u programima akrogrupa. Zove se ogledalo.
leda. Pri izvođenju ovog elementa vodeći gornji avion održava leđni led, a zadatak pratitelja je da se postavi što pravilnije ispod vodećeg aviona kako bi stvorio idealnu sliku ispod leda. Podsjećam, akrogrupa Krila Oluje u svom punom programu nastupa na aeromitinzima izvodi i znatno zahtjevnije sa vaše desne strane, nakon kojeg će izvesti kovet sa 3 okreta. Pilot nakon prikupljanja potrebne brzine vrši okomito penjanje i izvodi vertikalni valjak. Tijekom okomitog penjanja dolazi do smanjenja brzine. Pilot prevodi avion u horizontalan let na maloj brzini i uvodi avion u namjerni kovet sa 3 okreta. U ovom manevru avion vrši rotaciju po sve 3 ose. Avion Pilatus PC-9M izuzetno je upravljiv tijekom kovita i praktički već samim puštanjem komadi dolazi do samostalnog vađenja aviona iz kovita. Sada, sa vaše desne strane, ćemo vidjeti formaciju delta od 5 aviona, a izveće manevar koji su nazvali kokice. Pratitelji izvode pojedinačne valjke u jednakim intervalima. Zbog izgleda manevra koji asocira na pucanje kokica, sam manevar je i dovoljen. Krila Oluje su akrobatski tim Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane, a njihova je namjena prezentiranje vještina, discipline, timskog rada i visokog stupnja obučenosti. Također promiču pilotski poziv i zrakoplovnu kulturu. Mnogobrojni pozivi od prestižnih europskih civilnih i vojnih aeromitinga utvrđuju da su Krila Oluje jedan od najprepoznatljivijih predstavnika Oružanih snaga Republike Hrvatske u svijetu. Kao začetak djelovanja akrogrupe smatra se akrobatski nastup u formaciji od 4 aviona prigodom otvaranja Europskog prvenstva u jedrenju 23.7.2004. godine u Zadru. Krila Oluje predstavljene u istom sastavu i po današnjem nazivom hrvatskoj javnosti 5.8.2005. godine u Kninu povodom obilježavanja 10. obljetnice. Manevar koji izvode zaokret u formaciji Y i pripremaju se za izvođenje svog standardnog završnog razlaza kojim završavaju svoj svaki nastup. U ovoj sezoni uz nastupe u Hrvatskoj Krila Oluje očekuju i nastupe na prestižnim zrakoplovnim manifestacijama u Mađarskoj i u internetu. Vlade Republike Hrvatske, dame i gospodo. Za kraj svog programa akrogrupa izvodi vrlo atraktivan razlaz, što je ujedno i pozdrav svima vama. Molio bih vas da pljeskom ispratite naše pilota.